Dobar dan, pozdravljam sve prisutne. Ovi prijatelji iz medija, to je dobro. Ovako, ja sam tražio od sebe dva pitanja. Pardon, nešto sam zaboravio. Predložio bi odavde. Da, odavde sjednice. Na svaku predloženo pitanje, normalno koje bude za odgovor, usmeri. Da, pitanje slijedi odgovor. Mislim da je to zgodnija praksa, najviše će biti pitanja logično postavi prema načelniku. Mislim da on neće imati tu ništa protiv. I ono što je u domenu da odgovori, što nije, mi ćemo dobiti pismeno, pa ćemo se opet o tom očitovati gotovo. To je prijedlog da se odmah odgovori. Da. Prijedlog je utemeljen i smatram ga svrsishodnim. Pošto sam djelomično zadovoljan odgovor na sva dva pitanja, počet ću od ovoga lakše i blaže. Ono je bilo koliko je financijskih sredstava utrošeno za rekonstrukciju stare mjesnice. Pitao bi ja sve sa žvaku i prihvatio, međutim ovo mi bode oči. Radovi gradnje investicije. To vam je u odgovori na vjetnička pitanja. Stranice nema. Tabela izvornih sredstava, tako piše. Tabela u stvari utrošenih sredstava. Tačka 6. Radovi, gradnja, invest, drugi deo, ugovor, aneks. E, ja nisam vidio taj, pa tražim da vidimo i taj aneks. Jer aneks, sam poslije, to je valjda dodatak. A ovdje je dodatak, ili aneks, 376.441.088. A sve ukupno, na 587 milijuna, to vam je 76%. Znači, tu sam u tom dijelu nezadovoljan, pa molim da se popravi. U ovom prvom pitanju, isto se odnosilo za gospodina načelnika, kako je financijsko stanje zatekao na dan primopredaje dužnosti? Pa ovako, ovdje se pominje niz stvari, ovo vam je nastavno od 12. 13. sve u temi, tako da mi se riješ po tom pitanju ne oduzima. Pa se provlači ugovor sa Svjetskom bankom 333.000 dolara, kad je on potpisan za ključ 98. još. Pa mi imamo i dan danas, evo ga na naplatu, u biti znači opet 300, 299, 795, znači 300.000. To je se vratilo za ovih 15 godina, po ovome 33.000. Pa se navodi među inim stvarima gdje se to trošilo, molim lijepo. Pošto mi je nejasno, zato pitam. Koliko znam, u to sam vrijeme vodio mjesnu zajednicu Novo Selo. Mislim, bio sam predsjednik savjeta mjesne zajednice, bolje rečeno. I ovo ne pričam na pamet. Gospodin Ivanković je peta za izvršene radove negdje naplatio cirka, nemojte me sad držati, između 1,5 i 2 milijuna maraka. 330.000 dolara, to ne bilo dovoljno ni za to. Jel tad USAID je finansirao projekat vodoopskrbe Odžak, Novo Selo i Jadu. Zašto? Zato smo mi imali jedini gradsku vodu. Ovdje se pominju ostale mjesne zajednice, ali vole da je to tako. Da su i one tu kalkulirane, uračunati i tako dalje, da su dobile vodu. Ili utrošena sredstva. Znači, to mi je posve nejasno. Idemo na sljedeće nejasne meni stavke odavde. Sa redom računa za izmirenje javne rasvjete vratiti i neki se pod račun spominje 266.000, pa onda Hypo Alpe Adria Bank još je duga 119.980, to je 120.000, pa ćemo doći ovdje, fantastično, 350.000 KM općina treba da plati razloge obveze općine za neplaćeni MIO u periodu 97.2005. Šta hoću reći? Znači, ovakve stvari se u kontinuitetu sprovodili. Treba je doći možda mama Lenkost ili neko od ovih kolega, što mi svi kažemo oporba, pozicija, da se postavi jedno obično pitanje. Treba je da bude sreće ili nesreće, ovaj put sreće u liku gospodina Hadžibedića, našeg načelnika,
da to službe odrade, da bi mi, a mi smo narodni predstavnici, pa s nama i javnost, bila upoznata sa ovim dubiozama koji su konstantni. I sad na ovim završavam. Gospodine načelniče, pod pitanje za ovaj dio, onaj sam rekao. Da li ovdje mislite da bi organi javnog reda, recimo sud konkretno, mogao da ima kakvi poslića po ovdje? Po vama. Ja nisam pravnik, pa zato pitam. Hvala za sve. Dobar dan svima. Ja želim da vas još jednom posebno pozdravim. Čini se da sam službama dao nalog da se na svako pitanje odgovori maksimalno moguće. U ovom odgovoru nije bilo dakle stvari koje su zamotane ovakve ili onakve. To su stvari kakve stoji, kakve sam ja primio od bivšeg načelnika Luke. Neke stvari naravno ni meni nisu jasne i ne mogu mi biti jasne tek 2,5 mjeseca načelnika, ali vjerovatno ćemo nastojati da svaku ovu stvar koju ste vi pitali istražimo i vidimo o čemu se radi. Međutim, ne znam da li ima smisla baš ovoliko daleko unazad se vraćati kako stvari stoje, radi se o kreditima koji su odobreni davno. Ali ono što vam sigurno mogu reći, koje pitanje postavite, služba će na njega tačno odgovoriti kako god ono bilo. Možda se nekome neće dobrosti, možda hoće, ali on tu će biti odgovor takav kakav jeste. Ja ću pokušati kratko da kažem kad je u pitanju ovi krediti. Dakle, oni su takvi kakvi jesu, oni su uzeti, oni se vraćaju u onim redoslijedom koji jeste i tu ne možemo nešto posebno promijeniti. Je li bilo osnova za nešto istraživanje, neko malo dublje? Ja trenutno nemam saznanja, dakle, nemam namjeru pokretati takve stvari tamo gdje vidim da je i ocijenim da bi možda stvar mogla biti čista. Kad su u pitanju sredstva vezana za MIO, period 1997. do 2005. godina, nemamo tačne podatke takve zato što se na plaće nije uplaćivalo na puni doprinos koji je trebao da bude i na osnovu procjena koji jeste je negdje po radniku procjenio da bi bilo negdje oko 7000 maraka i da ta sredstva trebamo vratiti kad ljudi idu u penziju. U našem budžetu za ovu godinu smo predvidjeli da će ići 3 radnika ili 4, pa smo predvidjeli 8 sredstava da te naknade izvršimo, dakle da platimo. Nesreća je u tome što oni ljudi ponekad koji su tad bili na vlasti nisu uplaćivali sami za sebe, pa nam sad u ovoj maksimalnoj krizi dolaze na naplatu kad nam najviše novac treba i to, ali to su naše obaveze i mi ih moramo kao takve ispuniti. Evo, možda bi još vezano za ovaj dio kad je pitanje vodnog mogao je ozo malo detaljnije. Hvala. Hvala. Pozdravljam sve prisutne. Jedno od mojih pitanja upućeno načelniku općine na prošloj, to jest prvoj radnoj sjednici je bilo da tražim da mi se dostavi popis svih uposlenih djelatnika koji plaću nakladu primaju iz općinskog budžeta. Znači, ispred kluba Posavske stranke sam tražila na uvid pregled poimeničnim sa funkcijom koji obnašaju svih djelatnika koji plaće primaju iz općinskog budžeta. Popis treba obuhvatiti sve djelatnike općinske administracije, javnih poduzeća kojima je općina osnivač, te članove upravnih vijeća nadzornih odbora. Pošto sam dobila djelomičan odgovor, djelomično sam i zadovoljna odgovorom, ovako dobila sam popis djelatnika općinske administracije, članove upravnih i nadzornih odbora ste dali u odgovoru gospodinu senatu Ahmetoviću, pa sad neću se pridlaći da i meni sad ponovno to pišete. Međutim, popis djelatnika u javnim poduzećima kojima je općina osnivač nisam dobila i tražim da mi se i to dostavi. Hvala.